Pozdrav svima, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas radimo impostore u nogometu, razumijete? Danas gledamo neke trenutke koji se baš ono zapitaš WTF, šta je on tu napravio, šta je on time želio postići itd. Znači baš neke neobične trenutke koji se zapravo ne viđaju svakodnevno, ali se ipak događaju. Šta god sam sad već želio reći. Prije svega obavezno ste like na ovom klipu zato što vama stvarno nije puno posla, a nama svima youtuberima puno znači, tako da ostavite like i subscribe se dole na kanal. Idemo do kraja godine na 100.000 subscribera, znači uskoro piro sezona, znači vrate, pripreme kreću, lajkujte što više možete, subscribera udarajte što više možete, dijelite kanal i do kraja godine da pređemo tih 100.000 subscribera po drugi put. A da toliko previše ne duljim, idemo se odmah baciti na reakciju. Ovoga puta već sam objasnio čega. I zapratite me na Instagramu dorian_knezević, tu dobijate informacije kad su streamovi, klipovi, šta je ovo, šta je ono, tako da zapratite. Impostor Morata. Ajde da vidimo za početak. Znači čovjek je ovdje zabio pogodak protiv Barcelone, odnosno tu je igrao zapravo rukom, tako da, eto, gol je poništen. Nakon toga zaleđe koje je potpuno opravdano, znači poništen gol iz opravdanog razloga, znači drugo zaleđe i zatim ponovo u zaleđu i ponovo zabija gol i ovoga jebi ga. Užasno mali offside, ali je offside. Zatim ovdje odvratan potez Ronalda, mislim odvratan, jako glup potez, znači pazite. Dybala je šutnuo, Ronaldo je u zaleđu, Ronaldo je skočio, samim time donekle utjecao na igru, možda on nije dirao loptu, ali je utjecao donekle na igru i zato je Dybalin gol poništen. Zatim Choupo-Moting promašaj, nakon toga Gareth Bale kada ga je igrač pogodio u glavu i kad je Gareth Bale zabio autogol, to je još onaj prvi put dok je bio u Spursima. Zatim pogledajte ovaj nevjerovatan trenutak, znači Maguire tu dodaje loptu u svom 16-tercu, pogledajte šta rade obrambeni igrač Manchester Uniteda, znači gluposti. Nakon toga nisam sad siguran šta je točno ovo, ali pogledajte kakve lopte dodaje neki golman, da je ovo golman PSG-a, jeste. Znači, apsolutno šta je on time želio postići, niko ne razumije. Zatim Kepa šta je ovdje napravio, mislim, abnormalna glupost. Mislim, na kraju je on kao tu nešto čak i uspio i dostići, kao da pokuša uopće obraniti. Ali i dalje, kako je njemu uopće lopta prošla, to i dalje niko ne razumije. Zatim imamo ovdje kada je igrač saplio svog igrača. I dobro, to nije bilo namjerno, ali na kraju je ovdje. Ok, ovo je Frank, ovo je Rijeka izgleda. Da, Rijeka, ali pogledajte kakav je ovo autogol bio, znači nevjerovatno. Zatim tri igračice, znači pogledajte. Tri igračice, prazan gol, neka od njih tri treba zabiti pogodak. One, svi su željeli zabiti gol i jebi ga, na kraju nije niko zabio. Zatim imamo ovdje, ja mislim, Sterling protiv Liona, šta je promašio i time sigurno izbacio City iz Lige prvaka. Nevjerovatan promašaj. Zatim Ronaldo je ovdje zabio pogodak, ali, to jest ne, nije zapravo ovdje, kako se zove, neko pokušao, to jest Ramsey je ukrao gol. Da li je uzeo gol Ronaldo, nisam siguran, ali dalje najveća mi je ovdje pogreška od ovog, kako se zove, golmana, kako mu je tako ispala lopta, ali Ramsey je također ispao baš upak, kao i ovaj što je sad bio na golu. Fernando Torres, čovjek je prošao golmana, nije baš bio iz neke prevelike kosine, znači čovjek doslovno po sredini gola i promašio je. Vincent Kompany ovdje zabio zapravo jako lijep pogodak autogolom, tako da ovo nije toliko strašno. Zatim, Balotelli, šta on ovdje izvodi? Mislim, Mario Balotelli, mislim, šta će drugo raditi, nakon toga je odmah ga ovaj trener zamijenio. Mislim, nevjerovatna glupost ovoga Balotellija. Nakon toga imamo ovdje igrača Rome i ovaj sad se spušta, pa dolazi između, pa ne dolazi, pa ovaj odlazi. I na kraju opet se niko od njih nije usliko, jer je Kolarov već mislio kao da su se oni već uslikali. Zatim imamo ovdje neki Super Cup 2020, to je Andres Iniesta i ovdje je golman pao preko ove reklame, to jest nekoga je gurnuo. I onda je on pao preko toga. Zatim ovdje imamo nevjerovatan izlazak golmana koji ovdje upotrijebio ruke. I time, to je Donnarumma. I samim time, pogledajte zašto je on uopće izletio, to jest nije upotrijebio ruke, ali svejedno zašto je uopće izletio s gola, znači nevjerovatna glupost Donnarumme. Zatim imamo ovdje ovog De Gea, koji ne znam šta je ovdje točno ovdje izvodio. Mislim, dobro, ovo je standard da se događa, samo pretežno igrači ne uspiju blokira taj udarac, ali ovdje je De Gea pogodio ovog Levina u dupe, u nogu, gdje god ga je već pogodio i
srušio United. Nakon toga Gareth Bale, stvarno jak udarac, svaka mu čast, ali ovo je Karius jednostavno morao da brani. Nemojte mi govoriti ono imao je potres mozga, bla bla bla. To su samo štićenja za njega, ali brate, to Liverpool nikada nije nešto službeno i potvrdio ili bilo šta slično, a i da imao, to je trebala biti čista izmjena za njega. Zatim ovdje abnormalna glupost također kada dodaje loptu Karim Benzema pored njega. Šta je ovdje napravio, znači neviđeni impostor. Zatim ljudi da vidimo šta imamo sljedeće. Ok, Maguire, stoper od 80 miliona, pogledajte vi šta radi stoper od 80 miliona eura. Šta se ovdje sad dogodilo? Ok, gol se nakrivio, ok, nisam sad siguran što se ovdje dogodilo. Ok, nevjerovatan potez Varana, to je bilo u onoj utakmici Lige prvaka kad su igrali za prolazak. Tako da, nevjerovatan potez Varana i u ovoj i u prvoj prilici za City. Zatim Virgil van Dijk također, ili Virgil kako god se već čita, također nevjerovatan njegov potez. Ali dobro, ajde, donekle mu se može oprostiti, čovjek imao stvarno nevjerovatni sezona, to jest partija, tako da ajde, jedna greška mu se i može, ajde, oprostiti. Zatim ovdje, znači dvojica na Pulišića, da li ovo Pulišić, mislim da je, Pulišić ovdje prolazi, zabija pogodak City-u, znači šta City-eva obrana ovdje izvodi, to je nevjerovatno, da, to je Kristijan Pulišić, nevjerovatno. Zatim ovdje imamo Millera koji ide, pa ne ide, pa dodaje, i totalno krivo doda, nevjerovatno. Zatim ovdje imamo golmana kojem je ispala, ne znam da li je lakša mogla biti lopta, znači doslovno mogu je uhvatiti kako je god htio. Zatim Edison Cavani koji ovdje je promašio također, nepromašivo je uspio da promaši, tako da svaka mu čast. Zatim ovdje imamo totalno glupo dodavanje, da li je to bio, da, to je bio Sergio Ramos. Šta je Sergio Ramos ovdje točno radio, ne znam, ali dobro, s obzirom koliko je čovjek godina u Realu, šta je sve napravio za Real, nećemo se previše zamjeriti. David Luiz, mislim, greške radi po utakmicama na kojim god igra, ako ne napravi grešku, to je ono čudo. Dobar gol Sterlinga, ali nevjerojatna greška Luiza. Zatim ovdje imamo Varana, to je bilo isto u onoj utakmici kada je također dodao neshvatljivo do golmana. Ovo je bilo donekle, ajde, koliko i toliko ok, ali dalje nevjerojatno zašto je uopće išao tako dodavati loptu, tako da i ovdje ispao kriv. Ovdje golman koji je mislio da je kod njega lopta, ali na kraju nije bila, ali eto, mislim da na kraju nije ovdje primio pogodak, tako da ajde, nije bio najcrniji scenarij, ali da brate, ti se ovo dogodi, isto veoma malo smiješno za golmana, da nije bar provjerio gdje je lopta. Zatim Aubameyang koji promašuje ovdje, a mislim, ne znam šta bi rekao šta je ovdje promašio. Idemo dalje. Ko je ovo? Ovo je Stones. Ovo je Stones. Phil Stones, kako god se zove. Phil Stones, nemam brate pojma. Jones zapravo. Phil Jones, nešto tako. Stones i ona je brate i City, a nešto sam se sad sjebao. Ali dobro, nema veze, uglavnom kriminalna njegova pogreška. Zatim ovdje također, šta je ovdje Trippier izveo, šta je ovdje Lloris želio, znači niko ne razumije. Šta se ovdje točno dogodilo, ok, prošao je golmana i zatim se Ronaldo i Higuain nisu mogli dogovoriti, mislim da je ovo Ronaldo trebao pustiti. Zatim ovdje imamo, ok, ovo, mislim ovo je Ronaldo želio izbjeć, ovo mu se ne može nešto previše zamjeriti, znači pogledajte, želio je, skočio je, pokušao izbjeć, ali nije uspio. I uglavnom ljudi, to je to što je klipa, obavezno ga lajkujte, subscribeite se na kanal, ne bi previše duljio s ovim videom, znači subscribe do kraja godine, 100k subscribera, a mi se ljudi vidimo u sljedećem klipu, do tada imate veliki pozdrav od mene, ajte mi, ćao!